Dobar dan, evo danas smo sa zadovoljstvom predali kandidacijske liste za izbore za Hrvatski sabor koji se održavaju u 17. travnja. Liste smo predali kao koalicija Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske socijalno-liberalne stranke, Hrvatske demokršćanske stranke, Hrvatske narodne stranke i Hrvatske stranke umirovljenika. Dakle, sve naši partneri s kojima smo surađivali u proteklom razdoblju ostvarili sjajnu suradnju, zajedničko definiranje prioriteta kroz programe vlade u proteklih 8 godina, a ujedno smo dogovorili i suradnju sa zajedničkim kandidatima na ovim listama za izbore za Hrvatski sabor. Ta suradnja zajedno sa predstavnicima nacionalnih manjina osigurala je Hrvatskoj ključni preduvjet svakog gospodarskog napretka, socijalne sigurnosti i međunarodnog pozicioniranja, a ona je vrlo jednostavna poruka političke stabilnosti. Upravo sa brojnim postignućima koje smo zajednički realizirali na dobrobit hrvatskog naroda i na jačanje otpornosti hrvatskog gospodarstva u isprepletenim krizama, ovih nekoliko godina idemo u obnavljanje povjerenja hrvatskog naroda na ovim izborima. Vjerujemo da je naš program kojeg smo prezentirali jučer najbolji od onoga što se nudi na hrvatskom političkom tržištu, najrealnije zato što dolazi od ljudi koji su svjesni svih okolnosti, svjesni proračunskih mogućnosti, svjesni onoga što je cilj nakon niza postignuća u proteklih 8 godina. Naš temeljni je cilj bolji i kvalitetniji život i standard naših građana. Stoga smo jučer u programu vrlo jasno kazali da želimo da ova prosječna plaća koja je u siječnju ove godine dosegla 1239 eura bude 1600 eura 2028. Da bruto minimalna plaća bude 1250 eura, ona danas iznosi 840 eura, a s početka našeg mandata bila je samo 414 eura. Želimo jednako tako i da sveukupna prosječna mirovina dosegne iznos od 750 eura, to je otprilike rast za 30%, jer smo u protekla 2 mandata povećali prosječnu sveukupnu mirovinu za 61%. Od ostalih ciljeva, tu je u pogledu međunarodnog pozicioniranja, točno otprilike za 2 godine, članstvo Hrvatske u OECD-u, proces kojeg smo započeli 2017. i kojeg odlično vodimo, koji bi trebao biti svojevrsni završetak međunarodnog pozicioniranja Hrvatske nakon europodručja, nakon šengenskog prostora, nakon europskog stabilizacijskog mehanizma, nakon dizanja kreditnog rejtinga za 4,5 stupnja na investicijsku razinu. Želimo bolje upravljanje, snažniju borbu protiv korupcije, učinkovitije institucije, korištenje najboljih praksi najrazvijenijih zemalja svijeta, one sve jesu u članstvu OECD-u i uvjeren sam da će nam to itekako pomoći za kvalitetni život i snažnije gospodarstvo. Svi kandidati su itekako motivirani i kandidatkinje da daju svoj maksimum u kampanji koja će početi sutra ili preksutra, ovisno o verifikaciji ovih lista od strane Državnog izbornog povjerenstva. Ozračje na terenu je sjajno, već smo nekoliko puta obišli Hrvatsku i vidimo da su ljudi itekako željni angažmana i očekujemo potporu i naravno nastavak povjerenja koje je ključno za kvalitetno upravljanje Hrvatskom u vremenu kada su izazovi zaista brojni. To jest motiv ove naše kampanje i naš slogan za sve izazove, jer neko ko je bio u stanju prebroditi Agrokor, brodogradilišta, COVID-19, potres u Zagrebu, potres na Banovini, posljedice brutalne Putinove agresije na Ukrajinu u smislu energetske krize, ekonomskih, socijalnih pritisaka, inflatornih pritisaka i očuvati u svemu tome socijalnu koheziju, isplatiti plaće za 830 tisuća radnika u privatnom sektoru, održati 130 tisuća poduzeća i obrta na nogama, a pritom kontinuirano povećavati plaće i općenito u Hrvatskoj, evo s ovim zadnjim izmjenama zakona o plaćama u državnoj javnoj službi i uredbama koje su donesene u partnerstvu sa našim socijalnim partnerima, smo sigurno oni koji će osigurati još veće plaće, dakle rast prosječnih plaća u državnoj javnoj službi od 32% iz ožujka prošle godine na ožujak ove godine.
uz pakete pomoći vrijedne 7,7 milijardi eura, niske, priuštive cijene energenata, posebna briga i skrb onima koji su najranjiviji u hrvatskom društvu, tu osobito mislim na umirovljenike, na nezaposlene hrvatske branitelje, na obitelji koje imaju djecu ili koje primaju dječji doplatak, na ribare, poljoprivrednike, baš sve one kojima je pomoć bila potrebna, a pritom odgovorno upravljanje javnim financijama, porezna rasterećenja, 1,5 milijardi eura, još 500 milijuna eura rasterećenja neporeznih davanja i parafiskalnih nameta, ravnomjerni regionalni razvoj, decentralizacija i naravno međunarodni utjecaj Hrvatske koji se najbolje vidio na posljednjoj odluci Europskog vijeća o otvaranju pristupnih pregovora s Bosnom i Hercegovinom. Jedna ozbiljna, odgovorna, pouzdana, sigurna, u potpunosti zaokružena politika u svim sektorima i naravno i u vrijednosnom smislu. Mi smo u našim mandatima vodili računa o hrvatskim braniteljima, novi zakon o hrvatskim braniteljima, zakon o nestalima, zakon o civilnim stradalnicima Domovinskog rata, izgrađena 4 veteranska centra za hrvatske ratne vojne invalide, gradimo ih još 5 u razdoblju koje je pred nama, regulirali rad nedjeljom, donijeli zakon o hrvatskom jeziku. Sve je to rezime onoga što je iza nas, a ovo što je ispred nas ćemo realizirati na temelju povjerenja hrvatskih ljudi od 17. travnja pa dalje.